Poštovanje. Dobro jutro. Poštovanje, živjeli ste dobro? Govorili smo se Slavicom jučer raditi. Je. Evo, može, ne? Da ćemo ovdje. Evo. On je i jedan i jeste dobro? Dobro, evo Titanik ovdje kod nas u Novoj Gradiški. To je vaše, je? Da, tako je. Jeste dobro? Dobro smo da je to samo zvučnik govori. Ma nešto se makne, ovdje budem. Jer tako, nemoj me baš toliko. Dobro. Bog živjeli, poštovanje, živjeli. Jeste dobro? Poštovanje, dobar dan. Bog, dečki. Da svi ljudi dostojanstvenije žive. Mislim da je to temeljna zadaća svih.